Treće pitanje, kada je čovjek nečist, tačnije poslije spolnog odnosa, treba da se okupa, to znam. Ali me zanima da li prilikom kupanja treba glavu i tijelo oprati 3 puta. I isto drugo pitanje, rezime pitanja, kada nakon gusula imamo abdest, a kada nemamo. Kada je u pitanju kupanje, treba čovjek da se okupa na način da je njegovo cijelo tijelo pokvašeno vodom. I to je ako Bog da dovoljno. Mi znamo kada se čovjek abdesti, može abdest naći da opere svaki dio jednom, 2 put, 3 put. To nije propisano kod gusula. Čak su neki učenjaci kazali da je pokuđeno da čovjek okupa se jednom, sad idem se okupati još jednom, to je pokuđeno po mišljenju određenih učenjaka, ako ništa zbog prosipanja vode. Tako da nema potrebe da čovjek ponavlja gusul. Već okupat će se jednom, skvasiti cijelo tijelo vodom i ako Bog da njegov gusul je ispravan i validan. Sada imamo drugo pitanje, a to je kada čovjek nakon gusula ima abdest. Rekli smo nekoliko puta, ako se čovjek kupa od džunupluka ili žena od hajza ili mjesečnici, to je prvi uvjet da se čovjek ili žena kupaju od nečega što ih je činilo džunup stanje. S druge strane, da uzmu gusul onako kako je to činio Božji poslanik alejhi selatu vesselam, a on je to činio na način da bi na početku prvo oprao ruke, pa bi oprao spolni organ i ono što se onečistilo oko spolnog organa, nakon toga bi ponovo oprao ruke, nakon toga bi uzeo potpuno abdest i nakon toga bi se istuširao. U takvoj situaciji, ako čovjek se tako okupa i u toku gusula ne izgubi abdest tako što će pustiti vjetar ili mokriti ili možda dotaknuti spolni organ, ako nije uradio ništa od tih stvari, on nakon tako uzetog gusula ima abdest.